Tvornica papira vraća se u pogon, ali ovog puta u malo drugačijem izdanju. Novi poduzetnički inkubator zvaće se Sinergana. Veliko ulaganje, izdana je uporabna dozvola za ovu građevinu u koju će vrlo uskoro useliti naši poduzetnici i kreativci sa područja grada Rijeke. Novo obnovljenim prostorom upravljat će razvojna agencija Porin. Nakon nabavke još neke opreme koja je u tijeku, ja očekujem da krajem ove ili najkasnije početkom iduće godine ovdje usele prvi poduzetnici i da zaista Energana postane Sinergana i da se europski projekt do kraja realizira. Novo obnovljena zgrada namijenjena je najviše IT i kreativnim industrijama s posebnim naglaskom na video i fotografske djelatnosti. Što učinkoviti data centar. Dakle, ovo se zatvara tako da usis topak zrak ide opet vani u cijeni i grije se sustav. Zgrada ima 2700 kvadrata, u originalu ona je imala 1700 kvadrata, ali su nadograđene galerije na kojima smo smjestili uredski prostor i njih 24, kao i razni drugi prostori u samoj zgradi, od zajedničkih prostora, sala za sastanke, coworking prostora, laboratorija za umjetnu inteligenciju, laboratorija za gaming i foto i video studija. Grad Rijeka ima u planu urediti sve javne površine oko bivše tvornice papira i na taj način oživjeti kvart. U sklopu zgrade uređen je suvremeni podatkovni centar po najnovim tehnologijama, sve je redundantno, dakle od rashladnog sustava, sustava napajanja, dodatno je postavljen agregat koji bi trebao omogućiti u slučaju da infrastruktura ostane recimo 48 sati bez električne energije, da cijeli pogon i dalje funkcionira. Ukupna vrijednost ovog projekta iznosi oko 6,1 milijun eura. Svrha obnove ove zgrade je potaknuti rast i razvoj malih i srednjih poduzeća na području Rijeke.